Dobrodošli, vrijeme za naše informativne minute. Evo što su tijekom dana uz ostalo ekipe pripremile za vas. Svečanom sjednicom gradskog vijeća završio program obilježavanja dana grada Belog Manastira. Bila je to prigodna svečanost za prisjetiti se projekata koji grad pretvaraju u urbano središte. Na koordinaciji župana gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije govori o mogućem sufinanciranju kamatnih stopa za troškove sjetve, ali i o pravilnim prijavama štete od elementarnih nepogoda. Nakon niza već postavljenih u Osijeku uskoro fotonaponske solarne elektrane i na novim dvijema zgradama javne namjene. Dobrodošli još jednom na početku dnevnika. Svečanom sjednicom gradskog vijeća završio je program obilježavanja dana grada Belog Manastira. Prigoda je to bila za prisjetiti se određenih projekata koji ovaj grad pretvaraju u urbano središte Baranje po mjeri mladih obitelji. A kad jedno poglavlje završi, vrijeme je za novo koje donosi velike projekte. Nastavak koridora 5C, dogradnju vrtića, povratak vojske u grad. Beli Manastir, žila kucavica Baranje, grad je velikih mogućnosti i još većih projekata. Da se polako transformiraju u moderan grad po mjeri mladih obitelji, naglašeno je jučer na svečanoj sjednici povodom Dana grada. Dosta toga smo odradili u protekloj godini i jedna lijepa priča se nastavlja. Ono što nam je jako bitno da smo spojem na koridor 5C rekonstruirali jedan veliki problem, a to je stari podvožnjak. Hvala naravno Vladi Republike Hrvatske i Hrvatskim cestama, velika investicija od 4 milijuna eura i potpuno novi podvožnjak na međunarodnoj pruzi je sada riješen, a time su riješeni najveći problem, a to nam je odlazak naših pješaka i biciklista u poslovnu zonu i građana jednog dijela grada koji nisu do sada imali nikakav pristup, tako da sretni smo zbog toga. Uz navedeno, gradonačelnik Robo svrnuo se i na zelenu urbanu strategiju, novu LED rasvjetu na svim školskim igralištima, te na izgradnju gradskog stadiona koji će uskoro biti potpuno završen. Brinemo naravno i o mladim obiteljima. Ove godine imamo ponovo 64 stipendije, podigli smo taj iznos sa 93 na 140 eura i razmišljamo o tome da povećamo, a upravo je na gradskom vijeću i prošla nova odluka i pomoć umirovljenicima, malo veći cenzuse i sve ono što u stvari čini društveni život grada Belog Manastira. Osječko-baranjska županija brojne projekte upravo činila na području Baranja, na području grada Belog Manastira, od prometne infrastrukture, ulaganja u školstvo, ulaganja u zdravstvo, i to je nešto što ćemo nastaviti. Mislimo da Beli Manastir treba biti sjedište Baranje i u tome kao perjanica razvoja treba se dati dodatan značaj i gospodarstvu, ali isto tako i svim onim poticajima koje grad Beli Manastir čini da bi osnažio i postigao bolju kvalitetu života svakog sugrađanina u Belom Manastiru. Ovo kada spominjemo da je nešto centar, odnosno da je jedan grad centar gravitirajući, on je uvijek važan koji može biti motor da se i one općine i sva ona mjesta koja su naseljena na taj grad mogu razvijati. Upravo se to događa. Vidimo posljednjih godina da je Baranja završetkom ove dionice koridora 5C integrirana među hrvatske autoceste. Povezana je sa svim drugim gradovima, lakše dostupna i Osječko-baranjske županije, a naravno tako i sa žilom kucavicom prema samom gradu Zagrebu. Planirani projekti odrađeni su, a sada je došlo vrijeme za sljedeće poglavlje koje će značajno utjecati na kvalitetu života građana. Nastavak koridora 5C, to je priča koja nas pozicionira na svim svjetskim trasama. Druga stvar je povratak hrvatske vojske u Beli Manastir, a treća su tri nova projekta, to je proširenje i dječjeg vrtića, novi DVD i biciklistički prsten oko grada koji nastavljamo, da li kroz Interreg ili neke druge projekte, ali to ono što zamišljamo već za budućnost. Na svečanoj sjednici Beli Manastir potpisao je ugovor o suradnji s Mohačem, što je samo službena potvrda prijateljstva i dobre suradnje koja traje dugi niz godina. Idemo u Vukovar, u kojem je održana koordinacija župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije. Dominirale su teme iz područja agrara, primjerice skupoća sjetve i kako pomagati poljoprivrednicima koji se kreditno zadužuju pri nabavci gnojiva, sjemena, repromaterijala, a govore je bilo i o načinu prijava štete od elementarnih nepogoda, kako u sezonama ne bi nepotrebno dolazilo do zagušenja sustava. Radno je i aktivno ovih dana u susjednoj županiji. Jučer smo obilježili dan Vukovarsko-srijemske županije, no danas je novi dan, idemo u nove radne pobjede
Za danas smo sazvali koordinaciju i gradonačelnika, načelnika, gdje ćemo raspravljati o aktualnoj problematici i temama što se tiče konkretno i općina, gradova, ali i posljedniče naše županije. A radi se o županiji najbogatijom plodnim tlom, koja zbog toga ima i prednosti i izazova, pa su to česte teme sastanaka. U Vukovarsko-srijemskoj županiji čak je 151 tisuća hektara poljoprivrednih površina. Za brojne poljoprivrednike svaka je sezona izazovna, a posebno skupa ona je sjetvena. Stoga u susjednoj županiji traže načina da sa gradovima i općinama pomognu poljoprivrednicima, i to kroz mogućnost sufinanciranja kamatne stope za proljetnu jesensku sjetvu našim poljoprivrednicima, s obzirom da smo u trendu kada je sve veća i sve skuplja sjetva našim poljoprivrednicima, tendencija je županije zapravo pomoć ojačati naše poduzetnike kako bi postali konkurentniji, kako bi mogli zapravo isfinancirati sve one troškove koje nažalost sjetva nosi sa sobom. Znači ne samo repromaterijal, sadnice, gnojivo, nego naravno i gorivo koje je naravno svake godine sve skuplja, evo uredbom Vlade i smanjeni su ti poticaji što se tiče za gorivo. Dominirale su susretom teme iz područja agrara, druga se odnosila na redoslijed prijava šteta kod elementarnih nepogoda, kako bi se izbjeglo zagušenje sustava kada do njih dođe. S obzirom da smo svjedoci svake godine sve učestalijih i sve veći broj prirodnih nepogoda, na koordinaciji će biti tema vezano za upute poljoprivrednicima kojima ćemo dati kako bi se smanjio pritisak jedinica lokalne samouprave, s obzirom da u trenutku kada se dogodi neka prirodna nepogoda, najčešće se potežu pitanje zašto načelnici i gradonačelnici ne proglašavaju prirodnu nepogodu, a prema Zakonu o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda zapravo nadležnost jest gradonačelnika i načelnika prema županu za proglašenje, međutim trebaju zapravo dobiti informacije sa terena. Tako da ćemo na ovoj koordinaciji uputiti apel poljoprivrednicima da se okrenu, odnosno da se prijave sve svoje štete koje se dogode u nekom određenom periodu od neke prirodne nepogode u svojim lokalnim jedinicama samouprave, kako bi onda načelnici, gradonačelnici i njihova povjerenstva mogli uputiti kvalitetan zahtjev prema županu za proglašenje. U nastavku sjednice i gradonačelnici i načelnici upoznati su s detaljima novog zakona u turizmu, konkretno planom upravljanja turizmom i što su njihove dužnosti kako bi dakle sve bilo po zakonu. Ono što je bitno da taj plan upravljanja destinacijom bude u smjeru održivosti razvoja turizma, da budemo kao destinacija koja se brine o potrošnji kako gospodarskih, prirodnih i kulturnih resursa na zadovoljstvo lokalnog stanovništva, ali turista koji dolaze u našu destinaciju. Bitno je naglasiti da se u sklopu tog plana upravljanja destinacijom na kraju nalaze naši projekti koji će biti od bitnog značaja za razvoj naše destinacije. Projekte koje ćemo stavljati na kraju tog dokumenta će biti projekti koje zaista mi želimo realizirati i koji su već na neki način spremni. A ti projekti dodatno će se komunicirati sa svakom sredinom posebno i u svjetlu onog što kojoj treba za razvoj destinacije. Jesu li to biciklističke staze, razna turistička infrastruktura i održive smjernice? Svašta je potrebno, ali svašta ne prolazi. Već u prvom redu, u kontekstu ovih smjernica, ona ulaganja s naglaskom na održivo. Jedan je od zaključaka susreta. Nakon što su u okviru projekata prekogranične suradnje Greenergy postavljene fotonaponske solarne elektrane na srednjoškolskom igralištu, dvorani Jug, vrtiću Latica i kulturnom centru, na red će doći još dvije zgrade javne namjene. I to kroz projekt kojeg je s partnerima iz Srbije provodi poduzetnički inkubator BIOS. Fotonaponske ćelije i solarne elektrane sve su češći prizor u našem okruženju, a zbog pada troškova ugradnje na njih se sve više odlučuju i obični građani. Na povrat investicije ne mora se više čekati 20 godina, u većini slučajeva moguće i puno ranije. Obnova jedno više stambene zgrade sa recimo 15 stanova se kreće negdje oko 200 tisuća eura, čak do 30 stanova, 300 tisuća eura. Recimo da se tu radi o trošku od ugrubo rečeno 10 tisuća eura po stanu, ali praktično rok povrata ulaganja je negdje oko 10 do 12 godina bez sufinanciranja. U sufinanciranje 60% praktično dolazimo do povrata ulaganja od 5 do 6 godina i praktično još se ne jedan pozitivan efekt događa, da praktično kroz smanjenje troškova za grijanje suvlasnici stanova praktično taj trošak ni ne osjete.
Sve se najčešće odvija po modelu podizanja kredita od strane suvlasnika, koji se vraća kroz povećanu pričuvu, no uštede koje se ostvaraju primjerice na grijanju veće su od razlike u pričuvi. Drugim riječima, za suvlasnike zgrada praktično cijeli trošak se i umanjuje. Uz to da imaju novo obnovljenu zgradu, novu stolariju na stanovima, stanovi više vrijede, naravno uz to dolazimo i do onih ključnih pozitivnih efekata, smanjenje emisija CO2 koje je okolišni i s druge strane smanjenje ovisnosti o uvozu energije zbog smanjene potrošnje energije. Kandidat za fotonaponske solarne ćelije i elektranu, svaka je zgrada koja je legalizirana s uporabnom dozvolom, a pritom položaj u prostoru ne igra ulogu. Ima jedan drugi efekt, a to je zgrada mora biti energetski razred D ili lošija. U biti radi se o zgradama koje nisu do sad izolirane, i mora činiti arhitektonsku cjelinu. Dakle, ne može se dio neke zgrade obnavljati, nego mora cijela zgrada koja predstavlja arhitektonsku cjelinu. A u mnogim segmentima je praktično osigurano i sufinanciranje. Dakle, kroz programe Ministarstva graditeljstva prostornog uređenja, odnosno Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, bilo naši sugrađani vlasnici obiteljskih kuća, bilo više stambene zgrade koje su tema današnjeg predavanja, mogu se javljati na natječaje koji periodično se objavljuju i koji praktično omogućuju sufinanciranja u nekim slučajevima 80 pa i do 100%. Zgrade javne namjene već su odavno predmet zelenih projekata. Samo kroz projekte prekogranične suradnje sa Srbijom u Osijeku su solarne elektrane postavljene na kulturnom centru, vrtiću Latica, dvorani Jug i srednjoškolskom igralištu. Na zgradu srednjoškolskog igrališta postavljena je toplinska izolacija na vanjske zidove, zatim napravljena je zamjena postojeće dotrajale stolarije, zamijenjena je novom energetski učinkovitijom stolarijom i ono što je posebno zanimljivo za taj projekt je to što je na ravni krov, na dio ravnog krova zgrade postavljen zeleni krov, a isto tako ostatak zgrade, odnosno ravnog krova, je rekonstruiran na način da je postavljena fotonaponska elektrana za proizvodnju električne energije iz obnovljivog izvora energije, znači od sunca. A suradnja s partnerima iz Srbije nastavlja se i dalje. U ovom posljednjem projektu, nazvanom Create Green, partner s hrvatske strane je poduzetnički inkubator BIOS. Vrijednost projekta je 2.200.000 eura. Solarne elektrane se znači ugrađuju ovdje na poduzetničkom inkubatoru BIOS, gdje će biti znači korisnici svi naši stanari, samim tim pokušamo biti energetski što neovisniji. Druga elektrana u gradu Osijeku je na GPP-u, da ne bi bilo samo da se radi o solarnim elektranama, radimo mikrosenzore, u stvari ugrađujemo mikrosenzore koji će mjeriti klimatske prilike kao što je vlažnost zraka, temperatura, dovoljno sunčeve energije kako bi se dobili rezultati koji nakon toga se plasiraju na jednu platformu na visokoj razini gdje će se ti podaci obrađivati i dati neke informacije što građanima, što lokalnoj upravi i samoupravi da bi se vidjelo kakvi uvjeti i što odgovara što boljem korištenju i benefitima solarne energije. Sigurnije škole i vrtići program je Hrvatskog crvenog križa, čiji je cilj poboljšati znanje i ojačati kompetencije učenika u osnovnim školama i djece u vrtićima, te njihovih učitelja i odgojitelja za pripreme na izvanredne situacije. Na području djelovanja Gradskog društva Crvenog križa Osijek pravo na oznaku Naša škola je sigurna ostvarila je osnovna škola Milka Cepelića iz Crvenog križa, pak pozivaju i ostale škole i vrtiće da im se jave i sudjeluju u ovom zanimljivom, ali prije svega poučnom projektu. Naša škola je sigurna. S ponosom mogu reći u osnovnoj školi Milka Cepelića iz Vuke, nakon što su njihovi učenici od 5. do 8. razreda prošli niz radionica koje bi im trebale pomoći da, sukladno svojim godinama, bolje znaju odreagirati na različite katastrofe kojih je sve više. Naučila sam kako osobi dati prvu pomoć, što trebam spakirati kao u torbu za hitne slučajeve i što ne smijem nikako raditi i trebam biti smirena kada je osoba u opasnosti. A ja sam naučila brojeve žurnih pomoći, da trebamo u situacijama, takvim situacijama trebamo ostati smireni i da u slučajevima da je osoba jako ozlijeđena, da ju ne trebamo jako micati.
Radionice koje su provođene u suradnji s Osječkim društvom Crvenog križa učenici su izvrsno prihvatili. Mislim da je osnovna ljudska potreba, ta potreba za osjećajem sigurnosti i nekakvom stabilnošću, a svi znamo da su klimatske promjene sve učestalije, sve više tih nekih oluja, nevremena i tako dalje, i djeca i sama žele znati kako odreagirati u izvanrednim situacijama, što oni sami od sebe mogu učiniti, a i to sve što oni nauče dugoročno dovodi do stabilnijeg društva, otpornijeg društva. Budući da je tematika vrlo ozbiljna, u školi su odlučili u radionice uključiti učenike starijih razreda. Budući da naša škola ima oko 100 učenika, tu INU pohađa otprilike 25 učenika, 25 do 30 učenika, ovisno o njihovim ostalim školskim obvezama koje imaju, kako im prilike dopuštaju. Inače, ovaj projekt Crveni križ provodi na razini čitave Hrvatske, a na našem području koordinator je Gradsko društvo Crvenog križa Osijek. Pokrenut je u svrhu osnaživanja zajednica i osnaživanja djece za reagiranje u katastrofama, a svjedoci smo da su katastrofe sve češće i da nam stvarno sve u svakom trenutku može zahvatiti nešto i da je jako važno kako se nositi sa takvim situacijama. Nakon odrađenih radionica i prikupljenih bodova, škole dobivaju oznaku "Naša škola je sigurna" i simboličan dar, torbu prve pomoći. Osnovna škola Milka Cipelića u Vuki je prva škola, zapravo prije nje smo imali još jedan vrtić Mali princ, kojima smo uručili torbu u prosincu prošle godine. Te također imamo vrtić Lastavica iz Osijeka, koji su isto ostvarili pravo na oznaku i na torbicu. U projekt se mogu uključiti i druge škole s područja djelovanja Osječkog Crvenog križa. Ovaj projekt također ima svoju platformu koja je namijenjena zapravo za učitelje, odgajatelje i suradnike, i na toj platformi se zapravo škole prijavljuju i tamo imaju dostupne materijale, radionica koje mogu provoditi sami, ali isto tako mogu se obratiti i lokalnom društvu Crvenog križa za podršku i potporu, gdje onda zaposlenici, volonteri mogu uskočiti sa održavanjem nekih radionica. Nažalost, živimo u vrlo nesigurnom dobu gledano kroz razne aspekte. Stoga djecu valja pripremiti da znaju što je moguće bolje odreagirati u slučaju izvanrednih situacija. A boljeg učitelja od Crvenog križa teško da se može naći. Stara pekara zasjela je novim sjajem, zahvaljujući 24. izložbi fotografija autora Osječko-baranjske županije. Iza ove izložbe stoji Fotoklub Osijek, a na njihov natječaj javilo se 70 talentiranih fotografa s više od 400 fotografija, stoga je izbor pobjedničkih bio zahtjevan, a jučer su izložene samo najbolje od najboljih. Fotografija nije samo umjetnost, već i dokument, znanost te vrlo široki demokratski medij. Ona je konzerva vremena koja nas oduzima, mijenja i ostavlja neizbrisiv trag. Poručuju to iz Fotokluba Osijek te dokazuju rečeno 24. izložbom fotografija autora Osječko-baranjske županije. Iznimno me se veseli što su se javili 72 autora sa nešto malo manje od 400 fotografija. Imali smo dvije kategorije, kategorija odrasli i kategorija do 18 godina. Podijelili smo prvu, drugu i treću nagradu svakoj kategoriji. Kadrovi su nosili snažnu emociju, svaka fotografija ima poseban šarm i krije priču koja potiče na razmišljanje. Stoga je izbor pobjedničkih djela za stručni žiri bio iznimno izazovan. Motivi pogotovo Osijeka, neki koji su poznati, privuku, ali tražili smo nešto novo, ono što se uvijek traži, nova lica, novi pristup, i mislim da smo napravili dobar izbor nagrađenih fotografija. Da je bilo teško odabrati fotografije pokazuje i to što smo se odlučili za devet pohvala diploma koje su uz nagrađene fotografije još dodijeljene, jer ih je bilo teško izbaciti iz te konkurencije kvalitetnih fotografija. Motivi fotografija presjeci su života samih fotografa. To znači, ako neko putuje, stvori neku lijepu fotografiju i donese ju sa puta, ali većinom su to fotografije koje veličaju naše ljepote Osječko-baranjske županije. Važno je da autor govori kroz fotografiju ono što osjeća, što vidi i koju ljepotu gleda. Pa ja se fotografijom najviše bavim u slobodno vrijeme kao hobi. Ovo mi je prvi put da sudjelujem u takvom nekom natjecanju, ajmo reći da se više profesionalno bavim time. Htjela bih spomenuti da mi je najviše pomogao moj profesor iz srednje škole, jer me on potaknuo da se prijavim na to natjecanje. Pomogao mi je
da odredim koje fotografije da pošaljem. Fotografija koja je pobjedila smo bili slikali na satu i slikala sam dvije prijateljice iz razreda koje ide sa mnom u isti smjer. Fotografija nema neko preveliko značenje, samo sam htjela prikazati kao šta se događa za vrijeme nastave. Ova godina je ponovo pokazala da su radovi fotografa Osječke županije jako dobri, da imamo izuzetno dobru mladu generaciju i da fotografija ima svoje mjesto. Poprilično sam šokirana što sam uspjela pobijediti baš prvu nagradu, nisam očekivala da ću išta preveliko postići i sad imam puno veću motivaciju da se nastavim baviti fotografijom, da pokušam opet se prijaviti na neko drugo natjecanje. Izložbu možete pogledati do kraja mjeseca u prostoru Stare pekare. Košarkaši Vrijednosnica Osijek ugodno su iznenadili pobjedom 92:81 u Rijeci protiv domaćeg Kvarnera u osmom kolu Premijer lige, jer ovo je tek druga ovosezonska pobjeda Brokera i to protiv najugodnijeg iznenađenja prvenstva, kojim je to tek treći poraz. Osječani su odlično otvorili susret predvođeni kapetanom Veljkom Budimirom, koji je ujedno bio u ulozi trenera, jer je prvi trener Domagoj Kujundžić bio u gledalištu zbog isključenja zaraženog u prethodnom susretu. Vrijednosnici Osijek do odmora su povele 47:21, te u nastavku pobjednički susret privele kraju. Najkorisniji su bili Budimir s 21 poenom, Robert Kujundžić s 19, Bjelanović 17, te Vladović s 9 poena i 5 asistencija. U poretku Premijer lige vodi Zadar sa 16 ispred Splita s 15 bodova, dok su Vrijednosnice Osijek u skupini od 8. do posljednjeg 12. mjesta sa po 10 osvojenih bodova. U narednom 9. kolu Osječani u subotu 16. studenog dočekuju zagrebačku Cibonu. Vrijeme sutra pretežno oblačno, lokalno slaba kiša, najvjerojatnija je krajem dana, u najvišem gorju čak moguća slaba susnježica ili snijeg. U unutrašnjosti će prevladavati oblačno vrijeme s temperature slične današnjima. Od jutarnjih 2 stupnja u Slavoniji do najviših 6 stupnjeva kod nas na istoku. Toliko u našem dnevniku. Hvala što ste nas pratili. Budite i dalje uz program Osječke televizije od ekipe Informative. Srdačan pozdrav!